Ljudi koji su prosvjedovali više ne govori ništa. Dakle, jako je važno kada upravljate odvesti priču od A do Ž konzistentno i čvrsto i na dobrobit Hrvatske, hrvatskog seljaka, u konačnici i zdravlja svih nas. Evo, to je bilo jedno. Drugo je što se tiče mladeži, apel za što snažniji angažman. Onaj ko se politički angažira može zaboraviti na blaženu anonimnost, treba se politički izložiti, zastupati svoje stavove, a za mladu generaciju koja de facto živi osim realnog života i ovaj paralelni virtualni život na društvenim mrežama, točno znamo čemu se radi. Kad neko od njih nešto kaže, onda ga 100 ovih političkih protivnika, što stvarnih, što izmišljenih, napadne i onda ljudi nakon 100 udaraca oklijevaju da li će izložiti svoj stav. Poanta ovoga što sam ja rekao njima, iako ih je toliko puno, a je da budu složni, da budu kao tim i da kao tim u političkom smislu iskazuju svoja stajališta i na društvenim mrežama, onda ako ih ne bude 1, 2 ili 5, nego 100, 200, 5, 10 ili 20 tisuća kako ima, onda ih nikad ne može pobijediti, a to je za političku mladež najvažnije i najozbiljnije. Zato su ta dva mala primjera, case study afričke svinjske kuge, generalna atmosfera na društvenim mrežama za opću klimu informiranja mladih, ali i ostalih jako bitno. Evo, ako imate neko nevezano pitanje, nikoga, ne, kako možete to reći? Ovo je bio vrlo argumentiran, šaljiv, zabavan pristup kako objasniti nekom ako mlad uđe u politiku, nema dovoljno životnog iskustva, ne razumije cijelu utakmicu koja se zbiva i kako da se njoj postavi. Nije to nikakva kritika, to je interaktivni dijel. Ovo je poanta kada otvoreno razgovarate na svim razinama stranke, bilo to vodstvo, bilo to mlade, vlada ili parlamentarne većine. Inače se mi ovako otvoreno razgovaramo. Bilo bi vam fora da vam je sve online. Tek tad bi vi nas razumjeli. Možda bi nam prefora bilo. Pa ja mislim da bi vam bili možda i simpatični. Jeste li novom budućem ministru gospodarstva dali nekakve savjete i on se dolazi na vrlo ozbiljnu funkciju odgovorno i to svega, na koji će biti svega, čini se, nekoliko mjeseci. Je li bilo teško pronaći osobu koja će podmijeniti poziciju? Nije, vidite, da smo to riješili i prije nego što su ove špekulacije izašle van dok sam ja bio 2,5 dana u Brislu. Ja sam da ću barem malo to uspjeti čekati dok se ja vratim, ali nije realno. Mislim da je Damir Habijan iskusan sada i ozbiljan političar. Kolega je i predsjednik gradske organizacije Varaždinskog HDZ-a već 7 godina, bio je predsjednik gradskog vijeća, saborski je zastupnik i to vrlo aktivan saborski zastupnik, pravnik je, odvjetnik, razumije se korporativno pravo, dakle prati ne samo politiku prava nego i ekonomiju. Djeluje mi stabilan, staložen, malo čak što bi se reklo neimpresioniran, dakle neko ko će vrlo racionalno i razumno pristupiti tim zadaćama. Predstavit ćemo ga na koalicijskom sastanku u ponedjeljak u 13 sati, nakon toga ima predsjedništvo HDZ-a u 14 sati. Gordan i ja smo se dogovorili, predsjednik Sabora, da ja uputim pismo i da on se zove izvanrednu sjednicu u srijedu. I naravno će tu biti sjednica odbora i nakon toga imamo, ja vjerujem, ministra, jer ja sam išao dobro konzultaciju sa svim kolegama u parlamentarnoj većini. Em ga svi znaju, dakle on je kolega iz Sabora, svi smatraju da je jako dobar i svi će ga podržati. Tako da je ovo sad stvar samo tehničkog prolaska kroz raspravu i glasanje u srijedu. Što on može učiniti uopće u idućih 4-5 mjeseci do izbora? Pa može kao i svaki drugi ministar raditi na onome što je program vlade, raditi na zadaćama ministarstva gospodarstva, održivog razvoja, to je ogroman portfelj u kojem imate i gospodarstvo, industriju, i poduzetništvo, i obrtništvo, i vode, i otpad, i okoliš, i prirodu, i klimatske promjene. Dakle, ima posla jako puno, radit će kao dio tima. Morate voditi računa da mi kao sustav, dakle svakog ponedjeljka imamo sastanak svih, nije uzalud ono što mi svaki ponedjeljak dolazimo u HDZ, na tim sastancima koji traju 2 sata, kompletna vlada, vodstvo stranke, županijski predsjednici, predsjednici organizacije u velikim gradovima, cijeli klub u Saboru, cijeli klub u Europskom parlamentu, oni svi sve znaju. Oni su ukopčani 100% u politike, u pripremu proračuna, u pripremu zakona, mjera svega što se zbiva, tako da nije to sad da stavljamo nekoga koji ne prati igru, on je ukopčan.